Zagreba odlučili su pomoći djeci koja imaju probleme u školi. Na radionicu Nauči me da učim dolaze djeca iz socijalno ugroženih obitelji s lakšim rizičnim ponašanjem te ona koja pohađaju Suvag. 12-godišnji Muzafed učenik je 5. razreda osnovne škole dr. Vinka Žganca u Kozari Boku. Zbog problema u učenju došao je na radionicu Nauči me da učim, gdje mu se jako sviđa. 4. razred nisam baš dobro prošao, sa 3 sam prošao, ali nadam se da će ovaj 5. razred proći sa boljom ocjenom. Koji predmet te najviše muči? Pa matematika i engleski. Kako bi popravio ocjene, ali i samopouzdanje, pomažu mu stručnjaci. Problemi su recimo u pisanju zadaća, inače možda doma oni ne bi sami krenuli pisati zadaće. Ovdje smo sigurni da će napisati zadaću i u učenju, ako im nešto nije jasno, mi im to pojasnimo. S djecom se radi i individualno, osobito ako imaju govorne poteškoće. Pa mislim da ovdje ima jako velika potreba za logopedinjom. Posebno zato što u osnovnim školama nema dovoljno tog kadra i nema svaka škola logopednju, nažalost. I puno djece koje se školuje po prilagođenom programu ili sa individualnim pristupom nema jednostavno mogućnosti ići negdje na dodatne nekakve vježbe ili bilo šta. Među njima su i polaznici Suvaga, koji na radionicu dolaze po potrebi. Malo se igram igrice, učim se. Što si sve naučio? Slova. Cijelu abecedu, jel znaš? Još ne. Mi polazimo polikliniku Suvag od 2012. I saznala sam za tu radionicu ove godine, prije 3 mjeseca, i pošto sam član humanitarne pomoći, odmah sam uključila i dijete u tu radionicu na individualne vježbe s kojima sam potpuno zadovoljna i da se malo ubrza. Na radionicu koja se nalazi na atraktivnoj lokaciji u samome središtu Zagreba dolaze predškolci i osnovnoškolci. Radionica je dobila pozitivno mišljenje od Ministarstva znanosti, Agencije za odgoj i obrazovanje. Dobili smo zahvaljujemo ovim putem isto tako 50.000 kuna od Ministarstva znanosti sufinancirani smo za ovu radionicu. U nju dolaze i djeca koju šalju centri za socijalnu skrb grada Zagreba i Zagrebačke županije, s kojima imaju potpisan ugovor o suradnji. Među njima su i djeca ovisnika. Našli smo naša udruga, jednu suradnju sa udrugom Velebit koja izlazi nam u susret. U čemu? U tome da nam pomaže da djeca koja nisu možda dovoljno socijalizirana, koja su uskraćena u nekakvoj ljubavi, u nekakvom doticaju, možda čak se i srame onoga što, nažalost, pa smo ih htjeli nekako što više skupiti, dovući da su to djeca jednake vrijednosti kao i ostali prijatelji u školi ili u vrtiću. Radionica je otvorena svaki radni dan od 9:30 do 17:30. Zbog sve većeg broja polaznika nadaju se i financijskoj injekciji Ministarstva socijalne politike kako bi platili dodatne stručnjake za rad s djecom. Ipak najviše ih vesele povratne informacije roditelja i djece koje u školi dobivaju sve bolje ocjene.